Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona finalizira nabavku udžbenika. Za narednu školsku godinu učenici će imati sve udžbenike kao i u prošloj školskoj godini. Ovom prilikom se zahvaljujem učenicima i roditeljima koji su sačuvali najveći dio udžbenika od prošle godine, a onaj nedostajući dio će biti nabavljen u ovoj nabavci. Također, cijeli asortiman ćemo proširiti na način da ćemo od narodne školske godine nabaviti engleski jezik vjeronauke kao i jedan dio radnih sveski, odnosno one radne sveske koje se nalaze na spisku odobrenih udžbenika Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke. Sve potrebne informacije, odnosno udžbenici koji će učenici dobiti, nalaze se na našoj web stranci, ali konkretne informacije učenici i roditelji mogu dobiti u školama. Kada možemo očekivati uručenje knjiga učenicima? Pa uručenje bi trebalo da bude početkom školske godine.